Isusu kad na djecu polaže ruke. Vrhunski vrijedan i vrhunski lijep, izvrstan prinos. Djecu ti, Isuse, donose, prinose, da ruke staviš na njih, da se pomoliš. Nakana im je dalekosežna i ključna. Ti ćeš na djecu ruke položiti, kao što je u davnini Mojsije na nasljednika Jošu svoje ruke položio i on se duhom mudrosti napunio. Kao što će tvoji apostoli ruke polagati, da prenesu dalje duhovnu snagu i ovlasti, da tvoj duh dođe. Kao što tvoja crkva do danas čini da zaredi tvoje službenike, naše pastire. I ja ti evo dolazim, Gospodine, da se pomoliš nadamnom, da moliš za mene. Zašto prijetim i vičem na one koji ti djecu donose? Zašto se izrugujemo i gnjusno ispitujemo čemu djeca? Već u majčinoj utrobi zabranjujemo im živjeti, tjeramo ih u smrt. Progovori, Bože naš, prije nego odeš odavde. Reci svoju moćnu, odlučujuću riječ, pustite, ne spriječavajte. Djeca idu k tebi. Zato djeci pripada vladavina neba, takvima je Bog kralj. Tvoje sveopće posvudašnje kraljevanje vezano je uz njih. Njima pripada način kako nebo vlada, kako ti vladaš. Njihovi anđeli stalno i sada gledaju lice Oca tvojega koji je na nebesima.